Posljednji video ove godine, ulazimo u Božić i ovo je u stvari treća i posljednja adventska šetnja gradom, stvari jedan rezime onoga što se događalo i što će se još uvijek događati u gradu. Presjek započinjem paljenjem i četvrte adventske svijeće pred konkatedralom. Pogledao sam i zabavni park tu gdje su se najčešće sakupljala djeca koja su ovdje baš dobila nešto što su mogla samo sanjati. Pred kraj ovog videa donosim vam i dijelić atmosfere sa koncerta koji je održao osječki OK Band, gdje su svirali nešto stranih, ali puno osječkih stvari. Za kraj da spomenem da je i panoramski kotač oživio. Naime, eto, juče je napravio svoj prvi korak, svoj prvi krug. I eto, bit će ovih dana zanimljivo, možda se i provozat čak s njim. Ja ću definitivno isprobati njegove sposobnosti da vidim kojom se to brzinom okreće. Na panoramskom kotaču, Ferrisovom kotaču, napravit ću i oko njega, napravit ću i posljednji video koji će onako biti sažetak svega što se događalo u gradu. Toliko u ovom videu. Vidimo se u posljednjem videu ove zanimljive godine. Želim vam sretan godinu.